Vamos, Paula. Thank you.
cioè, lo spiega. Ma si è portato tutto? Njihove nošnje, oni imaju iznimno atraktivan folklor, to znam. Tako je, jaktivne nošnje, tako da slobodno plješćite. Koreografija pratit će vas sigurno cijeli život. Idemo dalje. Oni su već Karlovčani neki tjedan dana. Oni su stigli, čini mi se, u četvrtak. Ovdje su gledali utakmicu, jučer imali ste to prilike vidjeti. Ali oni su trebali ići odmah u Šibenik, ali po tome utakmice nema šanse da sjede u autobus. I najbolji su grad izabrali za gledanje utakmice. Ova južnoamerička grupa sa sjevera Argentine morala je prevaliti 11.500 km da bi ih ovdje vidjeli. Ali čas imali su i festivali u Banja Luci, Novlju, Mariboru, Šibeniku, Sesvetama, Evo Zadra i u Karlovcu. Uvijek sjećati da će tu gledati polufinala u Srijemu. Nešto je skoro 12.000 km da bismo vidjeli njihovu kulturu. I prije nas su bili na festivalima u Mariboru, Šibeniku i Poreču. A po završetku festivala se u turneju nastavljaju u Italiji. Sližu! Mnoštvo mladih ljudi koji njeguju svoju tradiciju, kulturu, običaje, pjesme, plesove u Čivu. Arhangelska oblast Rusija, sami sjever evropskog dijela Rusije. Dakle, sa sjevernog dijela evropske Rusije, nakon 2600 km dugog puta, svoje pjesme i plesove pokazali su u publici, također u Jalžabetu, Poreču i sada kod nas u Karlovcu. I noće normalno. Peta grupa stiže nam. To su naši posljednji gosti, dolaze s juga Tajvana i njihovog najstarijeg grada. Da biste ih vidjeli, prelavili su 10.000 km. Pa i to vrijedi gdje. Ovo će su biti atraktivna grupa. A posljednje koje najavljujemo su ovoga ne bi bilo. Koliko su njima pljeskali diljem svijeta, pa i onda da pješite vi. Koliko nam sada Matija Gubec. Ansambl u kojem već 17 godina generacije članova predano rade na organizaciji ove manifestacije ovog međunarodnog festivala folklora. Isto vidite puno mladih ljudi, ali ono što je posebno Tamara veseli, vidim i nešto povratnika. Ja vidim i neke nove narodne nošnje. Pa fundus je bogat. A kad smo kod narodnih nošnja, mi danas predstavljamo rječicu. Da, mi smo iz reči, ja sam snaga. Ne znam što ti ti daje, ja sam snaga. Pa ovo.
standard isto Miki, kako si ti rekao. Isto Miki. Uglavnom, ceremonija ponešto promijenjena, ali onako kako treba biti. Zato jer ovaj festival sada ima certifikat kvalitete i izvrsnosti i... Ove o svemu tome više zna predsjednik folklora samo. Evo, na samom početku 17. Međunarodnog festivala folklora, sve vas lijepo pozdravljam i uvijek vas je lijepo vidjeti u ovako velikom broju, to znači da vam se ovaj festival sviđa i da ga moramo ponovo raditi. Evo, ove Meksiku 1.12. festival je primljen među najodabranije festivale u cijelom svijetu, što govori o kvaliteti i naše organizacije i ono što radimo. Srdačno vas pozdravljam. Drago mi je da vas vidimo u ovolikom broju i najtopliji pozdrav u našem gradu susreta, našem dragom gradu Karlovcu, našim gostima iz dalekih zemalja. Vjerujem da će se ugodno sjećati u našem gradu, da će upoznati sve naše ljepote, isto tako uključiti se i sva druga kulturna događanja koja se trenutno tijekom ovog tjedna održavaju. Ja bih se ovdje zahvalila i organizatoru, našem folklornom ansamblu Matiju Gubcu, koji ustraje i želim vam ugodno večer. Dragi Karlovčani, evo bliži nam se gotovo i 20. obljetnica, uistinu je lijepo vidjeti cijeli svijet ovdje, valjda postoje samo dva mjesta na zemaljskoj kugli, Brazil i mi koji smo ovako lijepo bojama urešeni. Od ovog trenutka festival je i formalno otvorenim. Živjeli! Stići s pozornice. S pozornice. I pripremiti se za početak. Međunarodni festival folklora nastao je u ožujku 1998. Te iste godine uvrštenje u organizaciju... ...i 16 festivala, folklorni ansambli nastupili su u 5 županija i 18 gradova i općina. Ugostio je grupe iz 38 zemalja sa svih kontinenta, te tako našu domovinu posjetilo više od 2500 sudionika. Festival svake godine prati više od 20.000 gledatelja. Organizacijom ovog festivala najbolje promoviramo hrvatski turizam, kulturu i gospodarske mogućnosti naše zemlje, županije i grada. Opravdano možemo reći, i to tako svake godine, kako je Međunarodni festival folklora postao vodeća kulturna manifestacija i brend ne samo u Karlovcu i Karlovačkoj županiji, nego i šire. A prvi će nam se na festivalu predstaviti domaće snage, folklorni ansambl Matija Gubec, organizator ovog festivala. Ansambl je osnovan to, sad već vjerujem da svi znaju. 1936. godine, to je već 78 godina, neprekinuto radi na očuvanju kulturne baštine i folklornog izričaja. Treću godinu zaredom proglašen je najboljim koreografiranim ansamblom na smotrama u organizaciji Sabora kulture, te kao takav pozvan je predstavljati Hrvatsku na brojnim festivalima u inozemstvu. I sad ovaj jedan danas u ovom velikom svečanom trenutku, jedan tužni dio priče. Naime, jutro smo primili tužnu vijest da je preminuo profesor Aleksandar Radivojević, koji je jedno vrijeme bio i voditelj pjevanja ansambla, a kasnije vjerni pratitelj njihovog rada. Osobno će mi nedostajati njegov pogled ovdje iz prvog reda. Folklorni ansambl Matija Gubec posvećuje svoj večerašnji nastup. Profesore, znamo da ste večeras s nama.
Voda je tu. Sad mi traži ključ od komore. Ne vidi troba, se dobro će imati ključ. Ono je to sam rekao da ide u ključ.
Thank you.